pitaš nešto. Ja da snimam sad. A. Ajde, 1, 2, 1, 2. Ko poštar sam. Gdje treba? Ajde neka. 1, 2. Poslušaj ovaj stil, ako te zanima. Proučavao sam ga, jesam i mučio se danima. Sašlo sam sve ostale što zakon podržava. Nijedan da mi ne proturiči, sad sam snažan kod država. Posjetio turnire di se rep održava. Ovaj old school stil bolje je nek Bore Lee. Ja sam veli Gavran, a ti si mali ptić. Pobjedila bi te u sukubu i Dita Misirić. Pa sam pokretna meta, upucat me ne možeš, šteta. Drugog planeta, zovu me Eros onoga svijeta. Gustaš sa krova, brojim, još kad je lova. A kad su pare, ja nema do sad. Stare. Vještinu nosim u sebi, više sam razina za turiste. Temperatura oslabila, znam da ste opterećeni. Ja imam imunitet, da ih ima na stotine. Što je vlada ispregovarala, bit će dok se voda ne povuče. Nema odustaja, to ćete zabaviti. Ko što cijela Slovenija zna što je obraduješ, ti ne učiniti. Obrad, pokorite mstija kao reforma. Vi ste htjeli to sami, pa evo ga. Gavran stil, pih. Evo ti mic check. I repat ću tako za uvijek. Za uvijek. Za uvijek, moram reći za uvijek, a? I repat ću tako za uvijek. Za uvijek, za uvijek. Pita ljude kako se kaže. Ajde, gas. Šta sad?